Evo, znači danas je održana rasprava, završen je dokazni postupak, održane su završne riječi, presuda će biti objavljena sutra u 10 sati. To je u principu sve što vam mogu reći. Dokazni postupak proveden, ispitano 20 svjedoka, ispitan vještak, pribavljena dokumentacija u smislu socijalne anamneze, medicinskih dokumentacija i sve ono što su stranke u principu i predlagale, što je sud izveo po službenoj dužnosti, tako da nije odbijen ni jedan dokazni prijedlog, svi su dokazni prijedlozi i usvojeni i provedeni i objava presude sutra u 10 sati. Znači nije bilo nikakvih dodatnih prijedloga? Ne, danas ne, sve ono što je na prošlim raspravama se čekalo, to je do današnje rasprave je došlo i pročitani su iskazi, ispitani su svjedoci koji još nisu bili, uzete su obrane optuženika i to. Jel nas možete samo još podsjetiti u izjavi koje kazne mogu biti izrečene za ova kaznena djela za koja se terete dvoje znači, ukrivljenika? Znači, za najteže kazneno djelo koje je optuženicima stavljeno na teret, odnosno jednom od optuženika, se može predviđena je kazna zatvora od 3 do 15 godina, a za ostala kaznena djela od 1 do 5 godina. Radi se o kaznenim djelima povreda djeteta i prava iz članka 177 kaznenog.